Krajem aprila i početkom maja prošle godine započeli su radovi na izgradnje obilaznice u Donjem Vakvu. Izvođač radova su kompanije Bosil D.O. Vitez i Pont D.O. Sarajevo. Trenutno se izvode radovi na izgradnji kružnog toka na prilazu novoizgrađenom mostu kod objekta BH Pošte. Nakon završetka prve faze radova na pomenutom kružnom toku, tokom koje je bio obustavljen sa obraćaj na raskrsnici magistralnih puteva i preusmjeren preko novo izgrađenog mosta i privremene obilaznice, danas je saobraćaj obraćaj ponovo pušten starom rutom kako bi započela realizacija druge faze izgradnje kružnog toka. Uskoro će saobraćaj kroz ulicu žrtava genocida u Srebrenici u potpunosti biti obustavljena nekoliko dana, zbog toga što će biti neophodno zamijeniti kompletnu infrastrukturu, riješiti odvod otpatnih voda i kanalizacije, tako da će saobraćaj biti preusmjeren alternativnim pracima, to jest ulicom Zlatnih Ljiljana. Prema tvrdnjama izvođača Radova, kompletan završetak Radova na kružnom toku R4 bi trebao biti okončan za nekih mjesec dana, kada će se sa obraćaju potpunosti odvijati novo izgrađenim kružnim tokom. Uporedo se odvijaju radovi na izgradnji drugog kružnog toka kod Mosta Alije Izetbegovića. Zbog problema koji su se javili tokom izvađenja radova na padini gradine prema postojećem mostu, prolongirat će se rok za završetak ukupnih radova u ovoj fazi izgradnje obilaznice. Naime, zbog loše kvaliteta stijena na navedenoj lokaciji moralo se pristupiti izradi novog projekta. Nakon izrade projekta već je krenulo postavljanje armirano-betonske zaštite kosine. Postavljaju se horizontalne i vertikalne grede kako bi se stabilizovala kosina nakon čega će se nastaviti radovi na kružnom toku R2. Rok za završetak ovih radova je 1. juli kada će biti izvršen tehnički prijem i u potpunosti završena ova dionica te predana na korištenje građanima Donjeg Vakfa.